Evo, poštovane kolegice, poštovani kolege, kao što ste svi bili svjedoci, jučer smo imali dugotrajnu sjednicu Odbora za gospodarstvo Hrvatskog sabora, tematsku sjednicu trajala punih 7 sati, vezano za sve okolnosti koje su se događale na tržištu energije, prije svega tržišta plina, a sukladno okolnostima koje proizlaze iz regulative Vlade Republike Hrvatske, to jest uredbe o uklanjanju poremećaja na tržištu energije koje je Vlada Republike Hrvatske donijela tamo još jesen prošle godine, nakon toga je produžila u jednom novom obliku na proljeće ove godine, a u krajnosti nakon ovih momenata koji su se otvorili u javnom prostoru, tu istu uredbu ukinula. Treba prije svega jasno reći u kojim okolnostima ta uredba bila donijeta prošle godine. Donijeta je bila u kompletnom poremećaju tržišta energije, u apsolutnom nedostatku količina plina, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi, u kontekstu da je tada plin divljao, da su cijene bile takve koje su bile nepodnošljive kako za poslovni sektor, tako za građane, tako za javne institucije. Donošenjem te uredbe prošle godine Vlada Republike Hrvatske fiksiranjem cijena i omogućavanjem otkupa kompletnog plina i na DD koji se proizvodi u Republici Hrvatskoj, a da taj isti plin kupuje HEP-DD i da osigurava sigurnost opskrbe i sigurnost u stabilnost u cijeni za naše građane i za naš poslovni sektor, učinjena je velika korist za sigurnost opskrbe naših građana i enormna korist za našu poslovnu zajednicu. U krajnosti, kada se gleda cijeli taj period, u tom cijelom periodu uštede koje su naši građani imali prema analizama koje su najjučer bili na sjednici Odbora za gospodarstvo predočene, uštede su gotovo 370 milijuna eura. Određeni sporni momenti koji su se dogodili tamo, ja bih to rekao, u lipnju ove godine, nakon što su kompletni kapaciteti skladišta HEP-a DD bili popunjeni, nakon što su se pojavile informacije i određene institucionalne reakcije u smislu da postoje određeni viškovi, razmotreni su kroz izvješća svih tih institucija, to su HERA, to je HROTE, to je Hrvatska elektroprivreda, to je izvješće, naravno, to je jedan osvrt ministra i izvješće PLINACRO-a. Svi ti elementi su, nakon što je Vlada sa njima bila upoznata, uklonjeni uredbom Vlade koja je slijedila srpnju ove godine. Rasprava je bila dinamična, rasprava je bila burna, ja razumijem kontekst jedne političke diskusije koja ponekad izlazi iz okvira razumijevanja jedne vrlo kompleksne i zahtjevne materije koja uistinu jest kompleksna i koja uistinu jest zahtjevna. I ta izvješća mi smo jučer analizirali. Zaključno, nakon analize tih izvješća, glasali smo određenim zaključcima Odbora za gospodarstvo koje sam ja predložio. Prvi zaključak je da primamo izvješća relevantnih institucija na znanje. Zaključak ide prema tome da je uredba, kao što sam rekao, koja je bila na snazi u jeseni prošle godine, donijela enormne benefite za naše građane u sigurnosti opskrbe i za naš javni sektor, da temeljem toga je 120.000 građana Republike Hrvatske imalo siguran i jeftin plin, jednako tako gotovo 9.000 naših javnih institucija. I pod točkom broj 3 donijet je zaključak da ukoliko bi u perspektivi bili bilo kakvi poremećaji u sigurnosti opskrbe, sigurnosti količina plina na našem tržištu ili bilo kakvi poremećaji na energetskom tržištu, da je ministar gospodarstva dužan sukladno članku 127 Poslovnika Hrvatskog sabora o tome izvješćavati Odbor za gospodarstvo. To smo glasali na način da je 7 zastupnika članova Odbora za gospodarstvo prihvatilo takav zaključak. Jedan zastupnik, to je zastupnica predsjednica Odbora gospođa Anka Mrak-Taritaš je bila suzdržana oko takvog zaključka. Jedan zastupnik, kolega Grčić, je bio protiv tog zaključka. Znači, sa 7 glasova 2, jednim glasom suzdržanim, jednim glasom protiv, usvojili smo predložene zaključke mene kao predsjednika Odbora za gospodarstvo temeljem izvješća koje smo jučer primili. Zobrani Tušek, možete nam objasniti, dakle, jučer smo čuli više puta kako je ministar gospodarstva izravno prozvao predsjednika uprave HEP-a da ga nije na odgovarajući način izvijestio o tome na koji način će biti prodavan taj, pod navodnike, višak plina. Očito smatra da je to bio propust, da je to trebalo napraviti jer da kaže da je reagirao čim je saznao što se dogodilo. Zašto vi niste u svom zaključku podcrtali da se dogodio propust? Zato što mi nismo ti koji možemo govoriti o tome šta je propust i šta nije propust u funkcioniranju institucija koje su nezavisne. Mi možemo analizirati njihova izvješća, možemo donijeti zaključke koje su općenito karaktera, a onda postoje i druge institucije Republike Hrvatske koje ta izvješća mogu analizirati. U krajnosti zna se koje su to institucije Republike Hrvatske koje su nadležne Hrvatskoj elektroprivredi i koje su nadležne pri NATO u ovom slučaju. Ministar je skrenuo pozornost na institucionalnu komunikaciju koju je imao sa Hrvatskom elektroprivredom, osvrnuo se na svoje viđenje cijele te tematike, osvrnuo se na svoje viđenje razumijevanja tumačenja uredbe u određenom kontekstu, vremenu i prostoru i dao je nekakvu svoju observaciju oko cijele te situacije, što je njegovo pravo. Osnovno
jednako tako su to činili i čelnici ostalih institucija kao što su HERA, kao što su HROTE, kao što je bio HEP, kao što je bio Plinacro, pa kada gledate i njihova izvješća, niti oni se oko svega toga, a oni su glavni akteri na tom tržištu, ne mogu do kraja usuglasiti. Što vi mislite, je li to bio propust ili nije? Ja mislim da je možda trebalo na neki način brže reagirati u trenutku kada smo shvatili da imamo popunjena skladišta kompletno hrvatske elektroprivrede, kada se shvatilo da postoje određeni viški, makar naglašavam, cijeli taj proces u smislu poslovnog aspekta, trgovanja, tko je koliko kupio, šta je kupio, mi još zapravo analizu za lipanj mjesec nemamo. Analizu će napraviti HROTE i ta se analiza također čeka. Ovo više su bile nekakve paušalne ocjene, ali nije bila službena analiza HROTE-a, kao što je postala recimo za mjesec svibanj koja je dostavljena HERA-i tamo negdje početkom lipnja. Vaše mišljenje, propust da ili ne? Ja osobno mislim da se, gledajući cijeli taj kontekst, možda moglo institucionalno malo brže komunicirati i neke odluke nešto prije doneti, ali mi je također drago da je Vlada Republike Hrvatske promptno reagirala čime ta izvješća, to jest informacija o određenim stvarima imala na svom stolu. Ali ja vas također želim upozoriti da cijela ta priča oko trgovanja viškovima putem bilančnih skupina koja trguju na tržištu plina je nešto što ima jednu vrlo kompleksnu zakonodavnu regulativu koja je izjednačena ovdje u Republici Hrvatskoj na području cijele Europske unije i da se određeni disbalansi u ulazu u viškovima ili manjkovima stvaraju ne samo na hrvatskom tržištu nego i na drugim tržištima, da je puno važnije sve da to skupa gledati cijeli kontekst i cijeli vremenski period u kojem su ostvareni ogromni dobici za hrvatske građane i poslovni sektor. U krajnosti treba gledati i cijelu 2023. godinu. Vidjet ćemo što će se događati sa tržištem plina na jesen i kako će tada biti cijene i kako će tada uredbe Vlada morati donijeti. Koja po Vlada trebao brže reagirati? Kažete trebalo se na neki način brže reagirati? Koja je ovo propustio reagirati? Po meni su svi ti akteri koji su u cijelom tom procesu su odgovorni za jednu, da bih to rekao, zakonodavno i zakonito obnašanje poslova vezano za svoju dužnost, ali također za međusobnu komunikaciju. Znači podijeljeno. Ja mislim da su svi ti akteri užasno relevantni kako bi se efekti zakonodavne regulative i uredbe Vlade provodile što je to moguće brže, promptnije, kvalitetnije i u interesu svih građana. Znači, ministar gospodarstva, jel to govori? Govorimo o akterima koji reguliraju energetsko tržište Republike Hrvatske i koji postoje na tom tržištu. Je li već bilo ministarstvo gospodarstva? Ministarstvo gospodarstva donosi regulativu i prima izvješća na znanje od tih institucija. Zna se koje institucije imaju koje ovlasti, što je ovlast HERA-e, što je ovlast HROTE-a, što je ovlast Hrvatske elektroprivrede, koji je posao Plinacra, a koji posao ostvaruju poslovni igrači na tom tržištu kojih ima podijeljeni u 11 bilančnih skupina i kojih je jedan ograničen broj onih koji posluju na tržištu energetike Republike Hrvatske i koji za to imaju dozvole i licence. Ministar gospodarstva više puta jučer ukazao na propuste HEP-a, pa smo uvjerili da ga nisu obavijestili što će raditi s viškom. To ste vi rekli da je ono kazao na propuste HEP-a. Pa više oni... puta je rekao, nismo dobili nikakvu informaciju što će se raditi s tim viškovima, kako će se s njima razgovarati. A to su riječi ministra gospodarstva i on je tako komentirao komunikaciju koju ima sa hrvatskom elektroprivredom.